i danas smo se još jedan put u proteklih 17 godina sastali da obavijestimo javnost da unatoč svemu nema promjene u kaosu sa gospodarenjem otpadom, unatoč svim problemima, unatoč obnovi koja u gradu Zagrebu nije niti započela, mi se nismo pomaknuli dalje od početka. Najnoviji povod ovome okupljanju, protestnom u uvjetima epidemiološkim kakvi jesu, je raspisani natječaj koji se potiho od strane grada Zagreba progurao u svim problemima kojima je izložen ovaj narod, a on se zove doslovce ovako. Izrada tehnološke inovacije unapređenja linije obrade mulja na Cupovzu. Iza tog fantastičnog i fantazmogoričnog natječaja krije se zapravo natječaj za izgradnju spalionice u gradu Zagrebu koja će biti na lokaciji Cupovza, gdje je već planirano odloženo sve ove duge godine 500.000 tona mulja otpadnog sa pročistača koji se grad Zagreb obvezao zbrinuti za stranog pretežitom vlasništvu koncesionara.